Kazališni par, Miran i Renata, u prvoj svojoj emisiji nastupili s romantičnom baladom. No, romantikom nisu osvojili simpatije svih. Mi smo imali najglasniji navijač. Po prirodi nisam tremaš, ali moram priznati da me stislo. Ovo me nije impresioniralo. Ta činjenica da imaš u podsvijesti i da tamo sjedi nekakva tri stvora koje te ocijenjuju. Jako dobro. I imaš podsvijesno taj moment procjenjivanja i ocjenjivanja u glavi. Meni je bilo super. Bilo bi lijepo da jednom čujemo nešto i na hrvatskom. Ti hrvatski glazbe nemam ništa efikasno. Pa ne, neću lagati da slušam nešto što ne slušam. Zato će ovoga puta imati priliku pjevati žan koji mu, kako sam kaže, najbolje leži. Vidjet ćemo misli li tako Martina, Zdenka i Zrinko. To je u meni. To je moj glakle. Primarna glazba koju slušam, uglavnom žešća. You can say she's got it all! On se malo previše zanese. Nemoj ga u startu upiknut tak da se sav potrošiš. Kao da skandira ne znam koliko tisuća ljudi. Jel mi za zamjeriti? Si skužio? Žiri mislim impresionirat mišićima, ako ne glasom. Let me tell you a story. About a woman I know. Prošle subote bili su mirni, nježni, tihi. To je sve bilo prošle subote. A večeras, bolje da vam ne pričam. Miran i Renata. Tell you a story about a woman I know. When it comes to loving, she steals the show. She ain't exactly pretty. She ain't exactly tall. 42, 49, 56. You can say she's got it all.